A nova godina je naravno i vrijeme darivanja, vrijeme paketića, stoga je Crveni križ Novo Sarajevo danas upriličilo podjelu paketića za djecu korisnike kuhinje Crvenog križa u toj općini. Uz prigodan novogodišnji program djeci je paketiće uručio Djed Mraz, a volonteri Crvenog križa Novo Sarajevo su u proteklom periodu prikupljajući sredstva od građana u tržnim centrima uspjeli osigurati sredstva za čak 180 paketića. Mi ćemo u narednim minutama pogledati što je to naša Fatima Šehović zabilježila. Jedan paketić, jedan osmijeh je akcija koju je organizirala organizacija Crvenog križa Novo Sarajevo. Upriličeni su paketići za djecu koja su korisnici kuhinje Crvenog križa u toj općini. Djeca su nesebično poželjela sitnice koje ih čine sretnim. Puno slatkiša. Puno slatkiša bi voljela dobiti. Šta još? Igračaka. Slatkiše. I šta još? Čipsove. Evo, koliko ti znači to što ćeš danas dobiti paketić? Puno. Akcija je dakle trajala nekih 3 dana u 4 tržna centra i zahvaljujući svim dobrim ljudima koji su odazvali ovoj akciji, možemo reći da je uspješna. Ono što bih ja voljela istaći jeste da su akciji pridružile 2 osnovne škole, osnovna škola Čengić Fila 1 i Grbavica 2 i doprinijeli da ovo sve danas zaista bude izvedeno kako treba i da vidimo radost i osmijeha na dječjim licima. Pa gdje je Snježna bila? Pa sad sam se ja. Evo nam Snježna. Uz prigode novogodišnji program djeci je paketiće uručio Djeda Mraz. Volonteri Crvenog križa Novo Sarajevo u proteklom periodu su, prikupljajući sredstva od građana u tržnim centrima, uspjeli osigurati sredstva za 180 paketića. Ovo je jedan od najboljih načina da se djeci koja su u stanju socijalne pomoći vrati osmijeh na lice.